negdje do svibnja 45. Sve ukupno 32 fratra koji pripadaju našem samostanu Širokim. Evo ja bih molio da pođemo. Ubacivali u sklonište i ovdje na ovome dole ulazu nekih 10 metara dubine, tu su ih zapalili i zatrpali. Evo mi ćemo proći lagano, ugodno je i onda ćemo izaći gore na ovaj izlazni dio gdje je i ploča s njihovim imenima. Ovo smo mi sad obnavljali, još nismo završili malo. Da vidite, tu je popis ovih fratara što su ubijeni i samostalni. Najstariji je bio bolesnik, skoro 80 godina, brat inače fra Marko Barbarić, a najmlađi je bio student fra Ludo Juri, samo 20 godina. Da. Znači nije 12 ovdje ubijeno, a ostali su po okolnim mjestima ili župama. Neki su čak za vrijeme svete mise. Jednostavno prekinu svetu misu, odbor u neko zna. U crkvi ćemo vidjeti 24 su pokopana u našoj crkvi, inače za 34 znamo mjesto gdje su ubijeni, a još za 32 tražimo. Izbože, ovo je bilo bavljete naučne, ako se čudno bavljete naučne. Evo možda pokloniti još inače. Samouka, 55 godina počela raditi i postala je jedna od svjetskovi. Čak Kinezi kažu da imam samo dva umjetnika. To je Edo Murtić i baba Penovišta. Pa od 90. 45. sve ili uništeno ili je nestalo. Uglavnom se radi. Znači mi imamo, rećemo, Kruno Bošnjak nam je čitao jednu kolekciju, sve što je izlazao. Kad je vidio ovo ovdje, kaže idemo. Evo možda. Evo ovo jedno me zanimljivo djelo, Miljenko Stančić, kako živo, kako majka, hrana, samo što ne dovolj djete koji smo još. Znači, 71. godine kada se vrati dobili dozvolu da mogu primijeti kosti, prenešeno je kosti prvog 12 vratara koji su ubijeni u ratu na slonišu, onako toga i ostali koji su pronađeni do današnjih dana. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, Bog zdravlja se Tvoje, Bog volja Tvoja, kad na nebu tako i na zemlji. Zdravo Marijo, milosti puna Gospodin, s Tobom blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljena ti među utrobe Tvoje Isuse. Bog Božje čini dari Gospodin, duše njih ne duše svi naši stradali na milosti Božje Tvoje. Amen. Prva crkva je na 1946. bila je samo 17. Ovo je pisao, čim se Marijo pisao, ova je crkva zapođena 1905. i za 5 godina je stavljena od tog radnjeg pravila češćeg arhitekta Marijan Karić. A u izgledu je isto kao jedna crkva. 1905. je skoro zrani svojima učili i porušili sve što je bilo. Boski kip nisi jer je bio u jednoj ostavi, te kip Sveto Ante i Sveto Franje koji su 1910. godina stavili. Hvala Bogu. Mi smo imali čast da ugostimo i predsjednike države i sabora, a ovo nam je posebna radost danas da možemo na ovaj, u ovo vrijeme kada slavimo 100. obljetnicu djelovanja i spašavanja velikog fra Didaka Buntića, graditelja naše crkve, ugostiti i premijera Republike Hrvatske, pogotovo ovdje pred duhovno-kulturnim centrom kojega i sufinancira vlada Republike Hrvatske. Ovaj centar je zamišljen kao mjesto duhovnosti i kulture. U Prizrenu ćemo imati jednu bogatu knjižnicu, već imamo preko 50.000 knjiga,
iako su 45. sve spaljene, imat ćemo memorijalni centar za naših 66 ubijenih fratara i gore na drugome katu veliku etnografski muzej. Evo, zahvaljujem Vladi Republike Hrvatske što je prepoznala vrijednost ovoga projekta, već sam rekao i 5 minuta njihova dolaska i lijepa riječ danas puno znači, a kamoli još i konkretna pomoć. Ja se nadam i vjerujem da ovaj objekat neće ovako ostati otvoren, nego da će uz pomoć sviju dobrih ljudi ga i završiti. Hvala vam lijepa svima, naravno našemu predsjedatelju predsjedništva gospodinu Draganu Čoviću koji je uvijek na raspolaganju. Hvala lijepa. Evo, zadovoljstvo je danas prije svega zahvaliti Gvardijanu Tomislavu Kuljiću na ovoj prekrasnoj prigodi da vidimo što je sve ovdje u Banjačkom samostanu u Širokom Brijegu, što hrvatska vlada podupire sredstvima Središnjeg državnog ureda za Hrvate Hrvatske. Smatram da će krasni duhovno-kulturni edukativni centar pridonijeti, evo skoro čujem 2000 mladih koji su ovdje u Franjevačkoj gimnaziji u Širokom Brijegu, ali i svima koji se okupljaju oko samostana koji ima zaista i povijesno značenje i važno gajenje, njegovanje hrvatskog identiteta u Bosni i Hercegovini, ovdje u županiji i osobito ovdje u Širokom Brijegu. Sve ovo u kontekstu našeg današnjeg boravka u Bosni i Hercegovini, najprije u Livnu, večeras evo finalna aktivnost povodom 100. obljetnice vezane za Fradidaka Buntića, graditelja ovdje crkve u Širokom Brijegu. Ovo su vrijedne tradicije i uvijek snažne poveznice između Hercegovine, u ovom konkretnom slučaju dominantne Slavonije, ali ja bih rekao i Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Hvala vam što. Dostavili naše prijedloge i sugestije na zakon pravilno vrlo koji je prošao. Dobro. I znači sad prošla prava HVO-a s tim zakon, a oni su nam obećali da će sad izvršiti ugovor na koji su radili Srdalnika, Šiljice, pa eto molim vas da u tom pogledu vodite računa, okay. Ovo je po vas. Može, ja ću razgovoriti s tomom. Hvala vam. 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 Hvala vam.